Povodom 100. obljetnice smrti blaženog Karla Austrijskog u petak 1. travnja u crkvi Svetog Kvirina na sam dan njegove smrti, misu je preslavio prečasni Marko Kovač, biskupski vikar za pastoral i kancelar nadbiskupskog duhovnog stola. Proslavu su organizirali Bratstvo blaženog Karla i Hrvatska udruga za beatifikaciju kraljice Zite. Karlo, kao austrijsko plemičko dijete, primio je katolički odgoj. Od svojeg djetinjstva je bio praćen molitvom. Napose molitvom jedne grupe vjernika, jer mu je jedna redovnica sa stigmama prorokovala velike patnje i napade protiv njega. Vrlo brzo, u svojoj mladosti, Karlo razvio veliku ljubav prema svetoj Euharistiji i prema srcu Isusovom. Za spomendan ili blagdan nekog sveca, crkva je većinom određivala dan prelaska u nebesku domovinu. Sveti Ivan Pavao II. Je za spomendan blaženoga Karla odredio 21. listopada. Tog 21. listopada nije obljetnica ni Karlova zemaljskog rođenja, niti Karlova rođenja za nebo, nego obljetnica sklapanja crkvene ženitbe Karla i njegove Zite. Crkva je za spomendan odredila obljetnicu sklapanja braka, obitelji, kako lijepo i simbolično. Tog 21. listopada 1911. godine, na kraju obreda vjenčanja, Karlo je prišapnuo svojoj supruzi: a sada si zajedno trebamo pomoći da zaslužimo raj. Blaženi Karlo može svim muškarcima danas poslužiti kao primjer kršćanina, muža, oca i vođe. Bio je čovjek velikog odricanja i ljubavi za druge. Čovjek spreman sve svoje uskladiti s Božjom voljom, pa čak i darujući svoj život za druge. On je isto bio prilično kompleksna osoba i ona može biti uzor na više načina. Recimo, njegovi roditelji se nisu jako dobro slagali, te on na jednoj toj razini uzor kao jako dobar otac i jako dobar muž, uzor svim muškarcima koji dolaze iz pokvarena doma, te je također zajedno sa svojom ženom Zitom, našom isto kraljicom, nije blaženica, nego je službenica Božja katoličke crkve, zajedno sa njom imao jedan jako sretan i plodonosan brak i također onda on postaje na neki način i zaštitnik dobrih brakova. No kao državnik, a to je ono što isto jako zanimljivo, on je sebe smatrao zaštitnikom svih naroda koji su živjeli pod Habsburškom monarhijom. Te je kao takav posebno isto volio Hrvate, kojima se isto borio za naša prava unutar Habsburške monarhije. No također je važan i zato što je jedini od svih velikih vođa u tom stadiju Prvog svjetskog rata, znači strašnog velikog rata, borio se za mir i pokušavao je uspostaviti mir, zbog čega su ga čak i ismijavali i zbog čega je na kraju imao i puno problema. Prognan i postavši siromašan, živio je sa svojom obitelji u vrlo vlažnoj kući. Zbog toga se smrtno razbolio te prihvatio bolest kao žrtvu za mir i jedinstvo svojih naroda. Podnio je svoju patnju, ne žaleći se, oprostio je svima koji su ga povrijedili i preminuo 1. travnja 1922. godine s pogledom upravljenim prema Presvetom sakramentu. Svećenik je u njegovoj sobi izložio presveto Kristovo tijelo, a Karlo je uzdisao: Isuse, pouzdajem se u tebe. Isuse, u tebi živim, u tebi umirem. Isuse, tvoj sam u životu i u smrti. Sve kako želiš ti. Svećenik je Karla pričestio, a on je umirao s pogledom na presveti oltarski sakrament. Supruga Zita mu je prišapnula: Karlo, Isus dolazi po tebe. Odgovorio je: o Isuse, dođi. O Isuse, Isuse. Kao što je podsjetio i na smrtnoj postelji, geslo njegova života bilo je: svo moje zalaganje je uvijek u svim stvarima što je moguće jasnije spoznati i slijediti Božju volju. I to na najsavršeniji način.